Nakon dvogodišnje stanke zbog koronavirusa, u srednjoj školi Isidora Kršnjavog u Našicama nastavljena je tradicija obilježavanja dana škole. Iz ove obrazovne ustanove ove godine ispraćena 65. generacija učenika, a ovom su prigodom nagrađeni najuspješniji maturanti te svi učenici koji su ostvarili prestižne rezultate na državnim i županijskim natjecanjima, a ove ih je godine bilo više od 80. Srednja škola Izidora Kršnjavog u Našicama obrazuje oko 900 učenika, a među 104 nastavnika i 12 profesora mentora te 13 profesora savjetnika. Školska godina 2021-2022 u povijesti škole ostaće upisana kao iznimno dobra godina. Dan škole je uvijek prigoda za školu proslaviti sve uspjehe učenika, nastavnika i suradnje sa roditeljima i okruženjem. Dakle, zaokružiti jednu dobru priču nakon ove dvije godine gdje kada smo bili malo zatvoreni pa je sve to bilo nekako na čekanju. Evo, ovo nam je prva ozbiljna prilika gdje možemo prikazati i pokazati sve ove rezultate, sve dobre stvari koje su naši vrijedni učenici, vrijedni mentori u suradnji sa roditeljima i sa našim, dakle, okruženjem, županijom i gradom Našicama, sve ono što smo dobro napravili. Prigodom proslave dana Srednje škole Izidora Kršnjavog Našice nagrađeni su najuspješniji maturanti te svi učenici koji su ostvarili prestižne rezultate na državnim i županijskim natjecanjima. Zatim sudionika državnih natjecanja i smotri u raznim područjima koje imamo više nego ikad do sada. Dakle, to je preko 80 učenika koji su u raznim vidovima natjecanja na državnoj razini sudjelovali i naravno one učenike koje ne smijemo zaboraviti koji su na županijskom rangu postigli jedno od prva tri mjesta. I dakle, to je jedan isto izuzetan rezultat i s tim zapravo mi zapravo zaključujemo, ajmo reći, pedagošku godinu slaveći sve te dobre rezultate. Odličan rad ove škole potvrđen je i na europskoj razini. Dobili smo priznanje Europske komisije za sudjelovanje u projektu Škole otvorene kohezije ASOG. Mi smo zajedno sa španjolskom delegacijom bili pozvani na Maltu gdje nam je uručeno priznanje Europske komisije. Pratili smo rekonstrukciju dvoreca Pejačević velikog i malog, a naše istraživanje je nosilo naziv Tragovima prošlosti do europske budućnosti. 65. generacija maturanata iznimno je zadovoljna kvalitetom obrazovanja koje im je priprema za daljnji akademski put. Prvu godinu bih rekao da mi je bila najteža, a onda kad sam se navikao i na predmete i na profesore, ostale tri godine uz minimalan trud bih rekao da je to sa pet prošao. Zaključeno je kako je ova školska godina potvrda uzornog pedagoškog rada, te kako srednja škola Izidora Kršnjavog ima razloga za optimizam u nadolazećoj školskoj godini.